Danas se govori o užasnim ciframa zlostavljanja djece od strane crkve, a isto tako i zlostavljanih žena. Što reći? Meni naprosto nije jasno da svi ti silni duhovnjaci nikad nisu naučili ništa o promjeni seksualne energije u onu drugu koja naprosto ih drži u miru. A kome je u cilju da se takvo znanje skriva? Jer zaista, postoji način kako možete, a da to uopće nema veze s tantrom, kako zaista možete seksualnu, višak seksualne energije koji može biti iznimno opasan, kako je možete transmutirati i pomoć bližnjima, svima onima koji su u napasti. Ovo će biti tek uvod u ono što ću vas uputiti u nešto što može biti rješenje za vaše probleme. Pozdrav!